Evo tu je bio halving 2020. godine, nakon toga je krenulo printanje. Ovo ispred nas je uh, ukupan market cap USDT-a. Biće jako zanimljivo, ostanite, biće kratko vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, onda će vas zanimati i pet šorceva koje smo ovaj tren objavili. Tako da nakon ovog videa ostanite na kanalu, pogledajte čak pet šorc videa. Hvala vam najljepša svima i naravno kriptoteme.io. Bacite oko, ništa nije savjet, ništa nije preporuka ovdje. Kripto tržište je rizično, sve isključivo moje vlastito mišljenje. Vi budite odgovorni investitor, sami za sebe donosite odluke. Molim vas lijepo. Ovako, interesantna priča jučer Mnogi nisu osvijestili šta se jučer točno dogodilo uh, USDC, znači ne USDT, jučer je bio USDC. U tri navrata ukupno su mintali u jedan dan u 24 sata 750 milijuna dolara i moramo ponoviti priču, moramo se vratiti unatrag, moramo pogledati ovaj tu trenutak kad je bio 25.2020. godine halving pogledajte vi kako su kako je uh, količina na tržištu stablecoina krenula, krenula jako prema gore. I točno se poklapa situacija, možemo to i pogledati. kliknit ćemo na Bitcoin 2020. godina ovdje. Pogledajte cijenu Bitcoina gore, šta se je poslije događalo. Ovdje je krenuo znači veliko, veliko, veliko mintanje, doslovno na lopate, na kamione, e, stablecoin je preplavio tržište, onog trena kad je stablecoin preplavio tržište, to je sve završilo negdje, imali smo kasnije, sad pričamo o cijeni bitcoina, dogodio se gore cirkus na najjače. I onda nitko živ ne osvijesti situaciju, nitko živ ne osvijesti činjenicu, ispričavam se, nitko ne može osvijestiti da je u toku dok mi pratimo razno razne vijesti na kripto sceni da se cijelo vrijeme minta, minta, da novi, no, novi stablecoin ulazi na tržište i da će to sve negdje završiti, a da je halving tek i za nas prošle jako malo vremena. Tako da ljudi osvijestite to. Isto tako, pet novih shorts videa postavljeno na kanal. Biće mi drago da ih pogledate ne jedan, dva ili tri, nego svih pet. Veliki pozdrav, vidimo se uskoro.